Što je sudaršan čakra? Riječ čakra se u mnogim azijskim eteričkim i borilačkim vještinama koristi za upućivanje na sedam točaka energije u ljudskom tijelu. Sudaršanska čakra, međutim, nije jedna od tih. Umjesto toga, sudaršan čakra je oružje koje koristi hinduistički bog Višnu ili njegova vatar i osma inkarnacija, krusna iako nisu inherentno korišteni u svrhu iscijeljenja, mnogi se mole sudaršanskoj čakri da uklone nevolju ili oslobode mentalnu traumu. Struktura sudaršanske čakre je diskusa 6, 12 ili 27 žbica, ovisno o priči. Svaki govor je povezan ženskim ili muškim principom. Pojava udaršanske čakre je moćna svjetlost, poput sunca što se tiče veličine, rečeno je da je dovoljno mala da stane na vrh lista i jednako velika kao svemir u isto vrijeme. Postoje mnoge priče koje ukazuju na to kako je vishnu, ili krushna, primio diskuse. Jedna priča kaže da je Višnu svoju energiju spojio s energijom bogova Brahme i Maheša kako bi stvorili oružje. Druga priča kaže da su Asuras, ili hinduistički demoni, napadali bogove, a Vishnu se molio šivi kako bi zaustavio napade. Druga priča kaže da su Krushna i Arjum pomogli Agnidevu da spali šumu, a Agnidevi Krušni podario diskus i buzdovan. Dok je Vishnu, ili Krushna, najpoznatiji po korištenju diskusa, postoji i nekoliko drugih hinduističkih božanstava sposobnih da koriste ovo oružje oni su prvenstveno ženska božanstva i uključuju Narejani i Vajshnodevi. Tu su i božanstva koja drže slične diskusne oružje koje sadrže gotovo identična svojstva. Iako diskus u obliku, sudaršan čakra nije bačena ili bačena. Disk se drži na višnu ovom prstu. Kada cilja na neprijatelja, diskus dijeluje prema svojoj volji i napada neprijatelja. Ona ostaje pod kontrolom višnua dok leti i vraća se u višnu kada neprijatelj bude poražen. Sudaršan čakra je korištena mnogo puta. Za Višnua se kaže da je koristio diskus protiv mudraca durvasa kada je nepotrebno psovao jednog od svih štovatelja. Višnu kao krushnu je češće viđen kako ga koristi, podižući planinu Govardhan sa sudaršanskom šarkom i koristeći je kako bi porazio šišupala. Baš kao što se dis koristi za poraz neprijatelja, mnogi se ljudi mole diskusu da poraze traumu i nevolje. Disku se također ponekad smatra štitom za zaštitu od negativnih energija. Postoje mnoge mantre, ili molitve, koje traže diskus za pomoć u određenim stvarima